Hvala. Hvala. To večera to. To večera. Hvala. Super. Evo, dobar dan svima ispred Hrvatskog skijaškog saveza. Hvala predstavnicima medija da su došli uveličati ovaj naš mali doček, naše najbolje skijašice, jednog brata i tima ovdje natrag u Zagreb. Nakon još jednog vrhunskog uspjeha, prije svega obitelji Ljutić, kojima posebno zahvaljujem ovdje i osobno ispred Hrvatskog skijaškog saveza, naravno i Zrinki i njenom bratu za izvanrednim rezultatima. Zrinka je postala svjetska prvakinja u juniorskom statusu, svjetska prvakinja u slalomu. To još nijednoj našoj skijašici nije uspjelo i velike čestitke ispred svih nas u Hrvatskom skijaškom savezu. Tu je brončana medalja u veleslalomu, time je ponovila uspjeh Istoka Rodeša od prije 8 godina u Sočiju, koji je osvojio zlato i broncu u slalomu i u kombinaciji. Evo, Zrinka! Naših skijašica i skijaša, a još jednom velike čestitke Zrinki, koja je sa samo 18 godina postigla jedan fantastičan uspjeh, ima još, čini mi se, 3 sezone pred sobom u kojima može nastupiti u juniorskoj konkurenciji. Ona i tim će odlučiti da li će ići na ta prvenstva ili će biti važnije utrke svjetskog kupa, koje se vrlo često podudaraju kalendarski sa tim prvenstvima, ali to su sve slatke brige. Malo odmoriti i vjerojatno trenirati još malo prije toga.